Park Ponsal postao je bogatiji za nove klupe i spravu za vježbanje prilagođenu za osobe s invaliditetom. Nastavak je to kampanje Dišimo zajedno. Danas smo ovdje u sklopu našeg trogodišnjeg programa Kroz život zajedno. On je financiran od strane Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike i u partnerstvu s gradom Rijeka ga provodimo. U sklopu ove kampanje već prve godine zasadili su nova stabla. U sklopu naše kampanje Dišimo zajedno u prvoj godini ovdje u parku Ponsal smo uredili dio zelene površine na način da smo zasadili stabla žižule, murve, lješnjaka i magnolije, a sve s ciljem kako bi senzibilizirali javnost o važnosti respiratorne terapije za naše članove. Druge godine postavljena je špina s pitkom vodom. U drugoj godini kampanje smo postavili kućice za ptice i osigurali dovod pitke vode, a sve s ciljem kako bi osobe, ali i životinje koje se nalaze u parku se osjećale što ugodnije. Ove posljednje godine kampanje tako je napravljen novi korak prema dostupnijem i uključivijem javnom prostoru. Ova sprava mnogo će značiti članovima udruge. Našim članovima, ne svima, samo nekima koji mogu koristiti je puno znači. Kada idu u park da mogu nešto i, ajmo reći, odvježbati, pokretati se i da imaju razlog zbog kojeg doći, kojim dugi niz godina tu ulažemo i radimo zajedno sa gradom Rijekom na prilagodbi parka. Tu priča ne staje, suradnja s gradom Rijekom nastavlja se i dalje. Dužno je da nas grad Rijeka prizna već, ajmo reći, sad ovo se završava jedan ciklus 3 godine, planiramo novi program, trogodišnju suradnju sa gradom Rijekom. A članovi udruge zahvalni su na dosadašnjem doprinosu i uspješnoj suradnji. To je nužno jer bez uloge grada Rijeke ne bi bilo moguće organizirati nešto ovako, napraviti bez podrške u komunalnom sustavu, čistoći i svim ostalima s kojima surađujemo dnevno. Novi sadržaj predstavljen je upravo na Dan zdravih gradova kao poruka da zdravlje, kretanje i boravak na otvorenom trebaju biti dostupni svima.